Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije u kojem donosimo. Osječko-baranjska županija već 13 godina sufinancira program usavršavanja menadžera Hrvatske udruge poslodavaca. Zbog visoke cijene novog sustava odvodnje, općina Podravska Moslavina nije prošla na natječaju za EU novac. Ima li rješenja? Osječko-baranjski župan Ivan Anušić primio brevisice koje su se iz Australije vratile s još jednom zlatnom medaljom. Program usavršavanja menadžera kojeg provodi Hrvatska udruga poslodavaca potekao je upravo iz Osječko-baranjske županije. Po 13. put u prostorijama županijske uprave potpisan je sporazum kojim županija financijski pomaže provođenje programa kroz koji godišnje prođe 300-tinjak polaznika. Potpis na sporazum o provođenju programa usavršavanja menadžera osigurao je Hrvatskoj udruzi poslodavaca 25.000 kuna za edukaciju 70-ak polaznika programa. Tradicija je to duga 13 godina, potekla upravo iz Osječko-baranjske županije. Program se provodi na dva kolosijeka. Program gdje pokušavamo onim ljudima koji su već u svijetu rada, dakle podići razinu kompetitivnosti i konkurentnosti na tržištu rada i naravno na neki način dati doprinos da i naše firme, dakle tvrtke u kojima oni rade, budu što konkurentnije na tržištu. Drugi pravac je namijenjen onima koji se još uvijek školuju, odnosno studentima. A uz to napravili smo jedan program, inicijativu za mlade, gdje u praktički u suradnji sa našim obrazovnim institucijama upravo te mlade ljude želimo im otvoriti mogućnosti da praktičnim radom u našim tvrtkama članicama steknu iskustva kako bi bili što spremniji i pripravniji izaći na tržište rada i naravno što prije se zaposliti nakon svoga školovanja. Godišnju edukaciju prođe između 300 i 400 osoba, a programi su različiti i modularnog tipa. Mi nismo išli birokratski određivati određene teme, nego to vršimo kroz ankete u tvrtkama našim članicama i naravno svi ti programi i moduli praktički se ocjenjuju i svi oni koji ne zadovolje, dakle, te kriterije, mi ih jednostavno mičemo iz programa i uvodimo nekakve nove module koji su traženiji i naravno i one predavače koji imaju znanja, koja prenose i koje naši polaznici ocjenjuju korisnima za svoj rad. 13 godina dugu tradiciju nastavlja i aktualni župan. 1900, skoro 2000 polaznika ovog programa je prošlo kroz sustav obuke i edukacije i evo, ja se nadam da ćemo od iduće godine taj broj povećati, govorimo o financijskom brojci i da ćemo imati konkretne rezultate i veće nego što su do sada bili. Znači, govorimo o ljudima koji se dodatno educiraju, koji ostaju ovdje, koji svoje znanje i svoje kompetenciju proširuju i naravno implementiraju je kod nas u Osječko-baranjskoj županiji na rezultate našeg gospodarstva i ekonomije, naravno vidljivi. Zaključeno je kako provođenje programa i premašuje očekivanja, kao i brojka zainteresiranih studenata. U prilog tomu ide i činjenica da je program prerastao granice Osječko-baranjske županije iz kojega je potekao, te se sada provodi na nacionalnoj razini. Na sastanku načelnika općine Podravska Moslavina i župana Osječko-baranjskog Ivana Anušića problematizirano je pitanje izgradnje sustava odvodnje za koje se još uvijek ne zna kako će se financirati. Razgovaralo se i o problemu navodnjavanja koje općinsko čelništvo želi realizirati s obzirom na vrlo male površine koje su dio sustava, uglavnom izgrađenog inicijativama privatnih poduzetnika. Unatoč relativno dobro uređene komunalnoj infrastrukturi, provedenom vodovodu, plinu, niskonaponskoj mreži i javnoj rasvjeti u općini Podravska Moslavina, jedan od većih problema predstavlja nedostatak sustava odvodnje. Iako je projekt pripremljen, zbog visoke cijene dobio je odbijenicu, te neće biti financiran sredstvima Europske unije. Sa odvodnjom smo išli na mjeru 721, dobili smo odbijenicu iz razloga što je projekat negdje 26 miliona, a prati se milion evra. Znači neka druge mogućnosti financiranja. Druge mogućnosti financiranja čulo se na sastanku načelnika općine Zdravka Šimare i župana Osječko-baranjskog Ivana Anušića razgovori s Hrvatskim vodama koje bi mogle snositi dio troška izvedbe ovog projekta. Najveći problem se ističe sustav odvodnje, kanalizacijski znači sustav koji ćemo zajedno sa ministarstvom, zajedno sa Hrvatskim vodama u što kraćem roku dogovoriti sastanak sa generalnim direktorom Hrvatskih voda i pokušati naći rješenje da se sustav izgradi. Drugi problem koji opterećuje stanovnike Podravske Moslavine, od kojih se većina bavi poljoprivredom, jest nedostatak sustava navodnjavanja. Vidite i danas koja je temperatura, odnosno sam danas evo izvukao, imamo tu jednu meteorostanicu u kojoj smo izvukli da je prosjek padalina 2,5 puta manji nego u 90 dana, recimo ovih, nego unazad 10 godina, što isto ću vidjeti mogućnosti za proglašenje elementarne nepogode. To je sustav navodnjavanja Karašica,
gdje ćemo zajedno sa županijom i zajedno sa općinom i naravno zajedno sa našim ministarstvima pripremiti, odraditi i staviti u funkciju taj sustav za navodnjavanje. Mislim da je to nešto što svakako je budućnost Osječko-baranjske županije i puno smo već radili na samim sustavima navodnjavanja. Neke smo već otvorili, neke smo pripremili, neke ćemo tek otvoriti, a ovo je jedan od njih. Načelnik se pohvalio i sa odrađenim projektima koji su završeni u posljednje vrijeme. Ovdje smo prošle godine, znači sa regionalnog razvoja, završili ovaj uređenje centra. Ima nešto malo hortikulture završiti, to će valjda ovih dana. Znači tu je preko regionalnog razvoja smo uspjeli, znači u prošloj godini još sa 200.000 kuna, evo to smo završili. Išli smo na mjeru 722 nerazvrstane ceste, znači nerazvrstane već smo radili sa IPARD mjera 301 nekih 17 km, sad smo se javili sa 6 i očekujemo ovih dana, nadam se da će biti pozitivan odgovor da možemo ići u to. Šimara ističe kako su se prijavili i na mjeru 7.4 preko koje bi povukli sredstva za obnovu društvenog i vatrogasnog doma. Trenutno se radi na obnovi društvenog doma u Krčeniku koje je financirala županija te na obnovi mjesne crkve. Gotovo na mjesečnoj bazi imamo priliku izvještavati o nekoj novoj stranci na hrvatskoj političkoj sceni, a nešto je rijeđi slučaj gašenja stranaka. Hrvatska od danas ima jednu stranku manje, jer su s radom prestali Zeleni Hrvatske, stranka osnovana 2001. koja je od 2005. svoje sjedište imala u Osijeku. Dobar dio članstva iz ukupno 2 županijska i 12 gradskih ogranaka postaje dijelom HDZ-a. Osječko-baranski HDZ od danas je brojni za nekoliko desetaka novih članova. Epilog je to gašenja Zelenih Hrvatske, stranke osnovane 2001. godine u Zadru, a koja je od 2005. djelovala sa sjedištem u Osijeku. Ova ideja koja je pokrenuta ispred HDZ-a, u prvom redu novi početak, i projekt Slavonija, Baranje, Zapadni Srijem, otvara prostor svima nama koji stvarno, iskreno, ne deklarativno želimo boljitak ovdje, da se uključimo u taj rad. HDZ i Zeleni su se, tvrdi Peko, programski vrlo brzo našli na istoj valnoj duljini. Mi Zeleni Hrvatske smo tu što se tiče ekologije, zaštite prirode, projekata za boljitak ovog kraja, ali isto tako smo i u nekim socijalnim segmentima pokazali da jednostavno znamo i možemo i želimo štititi interese svakog pojedinca, svakog čovjeka. Župan Anušić pozdravio je nove članove i ponovio kako su vrata HDZ-a otvorena svima onima koji su spremni raditi na dobrobiti grada, županije i države. Da dođu i da se priključe jednoj novoj ideji, jednom novom načinu rada, funkcioniranja, jednom nekim novim projektima i novom načinu razmišljanja, a to je da je u fokusu Osječko-baranjska županija, područje na kojem živimo i ljudi koji žive na ovom području. Sve drugo je sekundarno, ovo je primarno. Pripremale su se održati koncert u Sidnejskoj operi i već zbog toga bile uzbuđene i sretne. A onda su čule da se mogu prijaviti i za natjecanje. Ostatak priče graniči s onim vjerovali ili ne. Osječke Brevisice primio je župan Ivan Anušić kako bi im čestitao, ali i ponudio pomoć. Sama činjenica da idu u Sidni gdje će imati prigodu pjevati u nadaleko poznatoj operi za što nema baš svatku priliku, za Osječke Brevisice bila velik doživljaj, a onda dolazi do nevjerojatnog zapleta. Nakon što smo došle u Australiju, oni su nama rekli da postoji natjecateljski dio festivala i naša dirigentica, ambiciozna kakva je, rekla je kad smo već došli na drugi kraj svijeta, naravno da ćemo sudjelovati u tome, i evo ponovno smo pokupile zlato jer smo i za sve nastupe, za sve koncerte bile jednako dobro pripremljene kao što se pripremamo i za svaki naš projekt, za svako natjecanje i za bilo koju priliku. Što samo dokazuje da se neprekidan rad, vježbanje i ulaganje u sebe itekako isplate, bez obzira što dolazite iz maloga grada u tamo nekoj maloj zemlji. Uz ona standardna pitanja gdje se uopće nalazi Hrvatska, zapravo su se divili što smo sa drugog kraja svijeta došli tako daleko i što smo, evo, ne znam koliko se to zna, ali sat i pol vremena nakon izlaska iz aviona, nakon 24 sata leta, odmah stale na pozornici, održale svoj prvi koncert. To su odmah najavljivali kao nešto spektakularno. Samo se nameće pitanje što bi tek bilo da su imale vremena za odmor i pripremu. No djevojke kažu, bez obzira na šminkanje u avionu pod turbulencijama i tijekom slijetanja, adrenalin je učinio svoje i izvale su sjajan koncert. Pjevale smo, kao i na ostalim koncertima, skladbe hrvatskih skladatelja, ali smo pjevale i skladbe svjetskih skladatelja, nešto iz našeg bogatog zborskog repertoara. Po povratku u Osijek primio ih je župan Anušić kako bi im čestitao na ostvarenom uspjehu, ali i ponudio pomoć. Uvijek smo mi svjedoci svih tih naših uspjeha, kako sportaša, tako kulturnjaka, znanstvenika i svega onoga u Hrvatskoj što čini Hrvatsku vrijednom, je u pravilu uvijek individualna
trud, individualni trud pojedinaca, a ne sustava. E sada, ja želim to promijeniti, želim da sustav proizvodi ovakve pjevačke skupine, samo pjevačke skupine, nego naravno sve ono što želimo ovdje imati, i na taj način pristupam i njima, i tako ću pristupati u budućnosti svima onima za koje mislim da imaju jak potencijal i da ih treba poduprijeti u tom. O detaljima dogovoreno je razgovarat će na Essence dirigenticom Antoanetom Radoče Jerković i dogovoriti konkretnije poteze. Članovi kulturno-umjetničkog društva Josip Šošić i Stenja ove godine slave 15. godišnjicu svog djelovanja, tijekom kojeg su nastupali na brojnim tradicijskim manifestacijama u Hrvatskoj i inozemstvu. 50-ak članova ovog tenskog društva upravo je otputovalo na međunarodnu smotru folklora u Grčku. Kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić osnovano je 2002. godine kao sekcija u udruzi Centar za kulturu i sport Tenja s osnovnom željom očuvanja kulture, tradicije i običaja Slavonije. Tenjski KUD okuplja više od 100 članova raznih podsekcija, od dječje i odrasle folklorne do tamburaške podsekcije, zatim muške pjevačke skupine Bače i ženske pjevačke skupine Inoče. Folklorna i tamburaška sekcija upravo su otputovale na međunarodni festival u Grčku. Ove godine naše društvo, znači sama udruga Centar za kulturu i sport Tenja i KUD Josip Šošić kao sekcija udruge slavimo 15 godina našeg postojanja. Ove godine smo sudionici jednog festivala u Solunu, to je Međunarodni festival folklora. Jedini smo predstavnici iz naše Republike Hrvatske. Već smo bili na takvim manifestacijama vani, bili smo u Kitenu, u Bugarskoj, bili smo u Makedoniji, u Ohridu, bili smo nekoliko puta u BiH, ali evo, ovo je za nas jedno posebno iskustvo i nadam se da ćemo sigurno opravdati očekivanje organizatora festivala koji nas je pozvao. 50 naših krasnih ljudi, mladih i starijih, svi zajedno idu na festival folklora u Grčku, u Solun. Nakon 15 godina ozbiljnog truda i rada i vođenja, što to naš Mihaljević vodi i radi, ovo Tenje, pokazuje se da trud znači uvijek uspjeh. Upravo zbog toga što se to radi sa srcem, idu i predstavljaju, jedini su iz Hrvatske, nas, naš grad, njihovo mjesto, ali i našu tradicijsku kulturu. Na tradicionalnom međunarodnom festivalu folklora u Solunu članovi KUD-a Josip Šošić predstavit će svoje odabrane pjesme i plesove. Naše društvo gaji i održavamo izvorne običaje i tradiciju vinkovačkog kraja. Predstavit ćemo se sa spletom pjesama i plesova vinkovačkog kraja. S dva spleta od 15 minuta prikazat ćemo naše nošnje, našu tradiciju, naše običaje izvan Republike Hrvatske, i to je velika stvar za nas, a naravno velika stvar i za našu županiju i za naš grad. Ne treba sumnjati kako će Tenci i u dalekom Solunu dostojno prezentirati svoje folklorno i tamburaško umijeće, te dostojno predstavljati Tenje, grad Osijek i cijelu Hrvatsku. Zamjenica gradonačelnika Osijeka Žana Gamoš primila je danas u Kuhačeve 9. izaslanstvo izviđačkog kluba Javor uoči njihovog odlaska na tradicionalnu 10. smotru izviđača Hrvatske, koja će okupiti više od 1000 sudionika iz Hrvatske i drugih europskih zemalja. 30 članova izviđačkog kluba Javor iz Osječkog Donjeg grada priprema se za sudjelovanje na tradicionalnoj smotri izviđača Hrvatske, koje će se ove godine održati u mjestu Kamanje smještenom u slovensku granicu. Tim povodom zamjenica gradonačelnika Žana Gamoš primila je izaslanstvo izviđačkog kluba Javor uoči njihovog odlaska na jubilarnu 10. smotru izviđača Hrvatske, koja će okupiti više od 1100 uglavnom mlađih sudionika iz Hrvatske, ali i inozemstva. Naša ekipa Osječka je jedina koja nas predstavlja, dakle, na toj smotri, i oni će u narednih 14 dana braniti boje grada Osijeka u kampu koji naravno i nosi simboličan naziv Slavonija Osijek u srcu. Želimo im sreću, dobre rezultate i naravno dobro vrijeme. Naš izviđački klub djeluje u gradu Osijeku, broji oko 80 do 80, možda nešto malo više članova. Krećemo na 10. smotru izviđača Hrvatske, gdje će biti preko 1100 izviđača, usto će biti iz međunarodnih zemalja, Makedonije, Afrike, Francuske i tako. Uglavnom, bit će još izviđača uz naše hrvatske izviđače. Nadam se da ćemo se dobro provesti, da ćemo nešto naučiti od njih, oni nešto od nas. Nešto što ćemo mi organizirati tamo je znači jedan kulturno-zabavni program baš vezan za našu Slavoniju, zove se Slavonsko veselje, i tu očekujemo predstavnike svih udruga koje će biti na smotri. I usto se znači organiziraju programi na samom kupanju, znači program vodi, pa imamo svako jutro radionice kreativne u kojima se uče šifrirana pisma, signalizacije, orijentacije o prirodi i sl.
Ovom prigodom zamjenica gradonačelnika spremno je prihvatila inicijativu izviđača da se na vrijeme pokrenu pripreme za domaćinstvo i organizaciju smotre izviđača Hrvatske 2019. Dakle, u godini kada će se obilježiti jedan veliki jubilej. Jako veliki jubilej koji će, dakle, proslavit ćemo ga 2019. godine, a to je 100 godina izviđaštva u Osijeku. Tako da grad Osijek, kao i do sada, kada smo uvijek podržavali ovakve projekte, programe, sudjelovanje mladih u ovako zdravim i pozitivnim pričama, uključit ćemo se i obilježavanju jubileja koji je ispred nas. Još jednom, evo, želim sreću i dobro vrijeme svim našim izviđačima iz Osijeka. Nogometaši Osijeka plasirali su se u treće pretkolo UEFA-ine Europske lige unatoč 1:2 gostujućem porazu u Lucernu od istoimenog švicarskog prvoligaša, jer kapitalnom se pokazala prednost Osječana od 2:0 stečena u prvom susretu odigranom tjedan dana ranije u Osječkom gradskom vrtu. U Lucernu su domaćini vodili 2:0 pogocima Australca hrvatskih korijena Tomija Jurića u 19. i 63. minuti, a Osječani su se spasili i osigurali europski prolaz pogotkom Muzafera i Jupija u 72. minuti susreta. Osječki nogometni prvoligaš u trećem pretkolu Europske lige sastaće se s nizozemskim velikanom PSV-om iz Eindhovena, koji je dakako veliki favorit u ovom međusobnom srazu. Prvi susret na rasporedu je 27. srpnja u Eindhovenu, dok je uzvrat jedan dana kasnije u Osječkom gradskom vrtu. Vikend počinje pretežno sunčanim i vrućim u unutrašnjosti zemlje i vrlo vrućim vremenom. Biće i nestabilno, osobito u kopnenoj Hrvatskoj, gdje se povremeno očekuje umjeren razvoj oblaka, a popodne su mjestimice moguće i lokalni grmljavinski pljuskovi, ponajprije u istočnoj Slavoniji. Širom zemlje će biti slabog jugozapadnog i zapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će biti i do 22 Celzijeva stupnja, a najviše dnevne temperature će se kretati između 31 i 36 Celzijevih stupnjeva u većini kopnenih predjela. Gledali ste Dnevnik. Lijep vam pozdrav i ostanite i dalje uz program Osječke televizije.